Poštovane dame i uvažena gospodo, dobar dan. Dobrodošli na uvodnu konferenciju projekta Svi zajedno 3, program zapošljavanja žena za Zaželi faza 3. Riječ je o projektu koji grad Đakovo provodi u suradnji s partnerima Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, regionalnim uredom Osijek i Hrvatskim zavodom za socijalni rad, područnim uredom Đakovo. Zadovoljstvo mi je čast pozdraviti danas ovdje među nama gradonačelnika grada Đakova i saborskog zastupnika Marina Mandarića. Gospođa je Magdalena Grbeša i Irena Tuhorvat iz Upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje Osječko-baranjske županije. Dobro noć. Pročelnicu Upravnog odjela za gospodarstvo i financije grada Đakova, Sanju Rogošova. S nama je pročelnik ureda gradonačelnika, gospodin Miroslav Klepo. Pozdravljeni voditelja Odsjeka za gospodarstvo, investicije i razvoj grada Đakova, gospodina Mislava Živkovića. Također i Dubravku Petrović, voditeljicu područnog ureda Đakova Hrvatskog zavoda za socijalni rad. Evo, gospođa Janja Dranjačević nam se ispričala, evo, nažalost, zbog bolesti danas nije mogla biti s nama. Pozdravljamo i naše gošće, gospođu Ivku Biblicu iz socijalno-humanitarne udruge Svjetlost. Evo, ne znam da li neko došao iz udruga, ma da, nisam ih vidjela. I što je najvažnije, je... I ono najvažnije, pozdravljamo sve vas, naše drage žene, koje ćete brinuti i brinete za naše sugrađane. A pozdravimo sad i naš projektni tim. S nama je Mirela Petrović, voditeljica projekta, i Ivan Redundulić, administrator. A ko će o projektu bolje reći nego voditeljica projekta, pa evo riječ dajem naša Mirela. Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem vam sve što ste se odazvali u ovoj uvodnoj konferenciji. Grad Đakovo započeo je sa provedbom projekta Svi zajedno, koji se provodi u okviru otvorenog tajnog poziva za dodjelu bespovratnih sredstava za Zaželi, program zapošljavanja žena, faza 3. Na ovom projektu zaposlena su ukupno 32 djelatnika, od kojih su, znači, dva djelatnika članovi projektnog tima, to su voditeljica projekta i administrator, te 30 žena pripadnica ciljane i ranjive skupine. Ciljana skupina ovog projekta su žene koje su u trenutku raspisivanja natječaja bile u evidenciji nezaposlenih osoba Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, u okviru kojih je prijavitelj bio dužan dati prednost teže zapošljivim, odnosno ranjivim skupinama u lokalnoj zajednici, kao što su to, na primjer, žene u starosti od 50 godina i više, osobe s invaliditetom, žrtve obiteljskog nasilja, te druge pripadnice ostalih ranjivih skupina, da sada nabrajamo sve redom. Žene zaposlene na ovom projektu radit će na radnom mjestu raditi za pomoć i potporu starijim osobama, osobama u nepovoljnim položaju ili osobama s invaliditetom, te će pružati uslugu za ukupno 180 krajnjih korisnika na području grada, ali i prigradskih naselja, odnosno svaka žena pružat će uslugu za ukupno 6 korisnika, a kako bi brže i lakše došli do samih korisnika, grad Đakovo ustupio je na korištenje bicikle koji su se koristili u prvoj i drugoj fazi programa za Zaželi. Krajnji korisnici ovog projekta su starije i nemoćne osobe u dobi od 65 godina i više, ili osobe mlađe od 65 godina kod kojih je prisutan tjelesni invaliditet. Žene će pružati uslugu krajnjim korisnicima kroz podršku svakodnevnim aktivnostima u vidu, znači, pomoći u dostavi namirnica i lijekova, pomoći u socijalnoj integraciji kroz razgovor i druženje, pomoć u kućanskim poslovima, brigom o higijeni i tome slično. U skladu s navedenim, svaki od 180 korisnika na mjesečnoj bazi zaprimit će paket sa osnovnim higijenskim potrepštinama. Projekt je u cijelosti financirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda, i to u ukupnom iznosu od 196.854 € i 47 centi, ili ako govorimo o kunama, to je 1.483.200 kuna. Pod nadležnosti Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike
i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Projekt provodi Upravni odjel za gospodarstvo i financije grada Đakova na čelu s pročelnicom gospođom Sanjom Rogoz-Šova. Obvezni partneri na projektu, kako smo već spomenuli, su Hrvatski zavod za zapošljavanje, područna služba Osijek i Hrvatski zavod za socijalni rad, područni ured Đakovo, kojim se ovim putem i zahvaljujemo na suradnji. Projekt će se provoditi u ukupnom trajanju od 8 mjeseci i to od 21. prosinca 2022. godine do 21. kolovoza 2023. godine, a žene će na projektu biti zaposlene ukupno 6 mjeseci. Prethodno vrijeme uključivalo je dakle pripremni dio provedbe projekta, a po isteku od 6 mjeseci uključivat će znači završni dio provedbe, odnosno dostavu završne dokumentacije. Ovo su neke od glavne karakteristike projekta i aktivnosti koje će se provoditi, pa bi evo ja za kraj samo još iskoristila priliku da svim zaposlenim ženama na projektu, ali i našim projektnim partnerima, poželim uspjeh u razdoblju koje je ispred nas. Evo ja vam se zahvaljujem. Evo, hvala lijepo voditeljici projekta. Ja molim se da nam se obrati i gradonačelnik grada Đakova, svim Marko Mandarić. Hvala, pa Mirela je sve rekla, sad ja nemam gotovo što za nadodati. Ali evo nekoliko prigodnih riječi, kako je red kad su uvodne konferencije ovakvih projekata. Nama je zapravo već druga repriza, treća uvodna konferencija iz naših projekata iz programa Zaželi. Nekako vjerujem da svi vidite da i grad Đakovo posebno se trudi kad je u pitanju projekt Zaželi, da se uvijek nekako na vrijeme i prijavimo, da što više mogućih sredstava povučemo, kako bi što više korisnika dobilo potrebnu pomoć i kako bi što više žena bilo zaposleno. Ovdje među nama, ja bih još sam iskoristio priliku nekim se od predstavnika korisnika, gospodin Matovavić je isto s nama ovdje danas, pa pozdravljam i njega. Drago mi je također što je u gradu Đakovo, osim grada Đakova, postoji još nekoliko udruga koje uspješno su provodile i provode projekt Zaželi. Predstavnici nekih od njih su danas ovdje, Maja je uvodno rekla, i iz Amadeje, iz udruge Svjetlost, i još nekoliko udruga uspješno provodi projekte. Također, to nekako posebno ponosni smo na to, trudimo se nekako biti i na raspolaganju vam i da to nekako zajednički partnerski guramo naprijed, jer stvarno bitno je da osim grada da i druge udruge i ustanove su uključene u tom smjeru. Svaki put govorimo da je projekt Zaželi vjerojatno jedan od najuspješnijih europskih projekata, to se na području grada Đakova pokazuje već nekoliko godina unazad. Što se tiče za ubuduće, najave neke, to vjerojatno svi već znate, od resornih ministarstva su da bi idući javni pozivi, odnosno projekti koji će biti realizirani iz idućih javnih poziva, trebali imati nešto duži rok trajanja. Ovaj sad je samo, nažalost, na 6 mjeseci ili neko međurazdoblje financiranja, da bi išli na otprilike 3 godine, kako ne bismo svakih, ne znam, 6 mjeseci ili godinu dana opet opterećivali i nas, i vas, i korisnike, i ministarstvo, i HZZ sa nepotrebnim administracijom, nego da to ipak se ugovori na neki duži vremenski rok. Evo, čim nam ovaj projekt istekne, čuli smo u kolovozu ove godine, mi ćemo čekati kao zapete puške te neke nove javne pozive opet za provođenje projekata Zaželi. I evo za kraj o projektnom timu želim da uspješno vodi ovaj projekt, da u 8. mjesecu opet kad se budemo nekako našli i na završnoj konferenciji da konstatiram kako je sve ispalo i po planu. A evo i korisnicima i ženama koje će raditi uspješnih idućih 6 mjeseci. Evo, hvala. Evo, hvala lijepo gradonačelniku. Ovdje je s nama od partnera gospođa Dubravka. Dubravka, hoćete nam svi kratko obratiti? Meni je osobita čast i zadovoljstvo što sam danas evo ovdje. Čini mi se zapravo po treći puta, jer je bivši centar za socijalnu skrb, a sada područni ured Hrvatskog zavoda za socijalnu skrb, zapravo partner na svim, zapravo obavezni partner na svim ovim projektima. Naša uloga je ovdje prije svega u probiru zapravo krajnjih korisnika, tu pomoćemo zapravo provoditeljima projekta da svi oni koji su korisnici zapravo budu oni koji su u potrebi. Ja evo želim projektom timu da se ovaj projekt kao i svi prethodni dobro završi i evo, tu smo, ako treba za suradnju, obratite nam se, nije nikakav problem. Hvala.
Gospođa Gordana, vas vidimo. Evo, možete doći ovdje k meni slovo. Evo sve vas lijepo pozdravljam, sve prisutne, našu pročelnicu, našeg gradonačelnika i sve nazočne. I želim reći da je ovo hvala vrijedan projekt. Sudjelovala sam u projektu 1 i 2. Najljepše što sam ponijela iz tih projekata je, i sretna sam što sam dobila priliku da se udjelujem u ovom projektu, najljepše što sam ponijela je zadovoljstvo korisnika koji obilazimo svaki dan i kojima je i naša i najmanja pažnja nešto veliko, jer su sretni i zadovoljni što nisu zaboravljeni, što nisu sami i što nisu isključeni. Sretna sam što i zadovoljna što sam dio ove nadasve lijepe i humane priče i ovaj puta. Korisnici poručili, ako ovih dana osjećate neku toplinu oko svojih srca, to oni daju svoj blagoslov, jer su sretni i zadovoljni što su ponovno u projektu i što im ulazimo svakim danom njihove kuće, vraćamo svih na njihova lica. Evo, dragi prijatelji, dragi gosti, dragi svi, došli smo i do kraja današnje uvodne konferencije. Idemo svi zajedno na domjenak preko Loro, a vama hvala što ste bili nazočni. Evo, radujem se zaista i onome u čemu će uživati korisnici idućih 6 mjeseci, a i onome što slijedi nakon toga. Hvala.